Pozdrav dragi šahovski prijatelji, nastavljamo sa videima i uz jednu malu promjenu, a vi koji ste pozorno pratili sve dosadašnje videe, vjerojatno ju prepoznajete, a to je da na ovoj pločici ne piše više povuci pravi potez, nego piše Bobby Fischer. Čemu ta promjena? Pa malo sam razmišljao, kako sam pokazao u jučerašnjem videu partiju Fischer-Benko. Nekako je Fischer heroj mog šahovskog razvoja i volio bi da je tu, a povuci pravi potez jednako Bobby Fischer, jer taj baš nije vukao krivih poteza, tako da to se itekako može njegovo ime povezati sa povlačenjem pravih poteza, tako da će nas od sada pa nadalje jedno vrijeme barem Bobby Fischer pratiti, možda vas malo inspirira. Meni je to bilo jednostavno kroz svoje šahovsko djetinjstvo, ta njegova priča, jednostavno mi je bilo toliko inspirirajuće da sam gutao sve što se tiče Fischera. Velemajstor Dizdar mi je znao prepričavati, pošto je on uz velemajstora Cebala trenirao jedno vrijeme sa izbornikom i našim legendarnim trenerom, odnosno izbornikom Draženom Marovićem, pa mu je onda Marović prenosio nešto iz vlastitog iskustva, iz prve ruke. Također puno znao Fischeru i bivši tajnik Hrvatskog šahovskog saveza, glavni tajnik Ervin Sindik, koji je kao demonstrator na turniru Mira, tad su još bila stara vremena kad su se demonstracijske ploče jednostavno su pokazivali poteze, nije bilo ovako ko sada preko videa, i onda bi jednostavno nakon povlačenja poteza igrači to jednostavno pomicali, odnosno ti nekakvi junior ili kadeti koji su pratili partije, tako da se Sindik družio sa Fischerom i onda mi je prenio jako puno iskustva. A za vas mlađe gledatelje mog YouTube kanala, danas je vrijeme da se upoznamo sa vrijednosti figura. Sad znate pravila šaha, znate kako idu koje figure, znate kako nastaje mat, znate kako nastaje pat. E, sad je vrijeme za vrijednost figura, da znate jednostavno u partiji što vam nosi ako koju figuru izmijenite, ako protivnikovu osvojite, da nije isto osvojiti pješaka i protivnikovu damu, pa ćemo sad to na ovoj ploči malo proći. Znači, ako pješak vrijedi jednu jedinicu i on je najslabija figura po vrijednosti i često se može žrtvovati, jer jedna jedinica neće vjerojatno odlučiti hoćete li partiju pobijediti ili izgubiti, ili odigrati neriješeno ako nastane pat, a ili nema više nikakvih figura, ostali ste samo sa kraljevi vi i sa kraljem vaš protivnik. Skakač vrijedi 3, lovac vrijedi 3, top vrijedi 5, dama vrijedi 9. E sad, neki vole staviti za damu 10, meni je nekako, ja sam kroz svoju karijeru naučio na 9 i jednostavno sad postoje te kombinacije. Ako imate dva topa, a protivniku ste dali damu, ali ste mu osvojili dva topa, 5 plus 5 jednako 10, znači 10 je jače od 9, dva topa više vrijede od dame. Skakač vrijedi više od dva pješaka i tako nešto. S tim da Fischer je recimo smatrao da lovac vrijedi nešto više od 3. Sada ću na kraju videa ili negdje ću probati naći jednu fotografiju kako današnji kompjuteri i kako oni procjenjuju koliko vrijede figure. Ovo je nešto što je ovo stara metodologija, ali nama svima korisna, svi smo se kroz to učili. E sad, ovo je nešto najosnovnije. Nakon toga, kako krenete kroz vaš šahovski razvoj, onda naučite da skakač može biti jači od 3 pješaka, iako su jednake vrijednosti, ako ti pješaci nisu vezani, ili tako. Znači, ili dva lovca mogu biti jača čak od topa i 3 pješaka, koji vrijede 8, a dva lovca vrijede 6. To su neki izuzeci, ali morate naučiti ovu tablicu vrijednosti. Što je još važno kod vrijednosti figura? Kod vrijednosti figura, da figura može biti nekad loša,
Znači, ima nominalnu vrijednost, ona vrijedi u startu, recimo ovaj skakač vrijedi 3, ali skakač je tako loše postavljen, jednostavno na rubu ploče, ne djeluje, ne može se nigdje pomaknuti jer mu smetaju vlastiti pješaci, tako da vrijednost tog skakača, iako nominalno vrijedi 3, njegova vrijednost nije 3, jer ona vrijedi puno manje u ovom trenutku, taj skakač možda zapravo ništa ne vrijedi. A vi smatrate ili pomislite, evo, pojeo sam mu toliko figura, on je meni toliko. Znači, to bi bilo sada nekakva kvalitativna vrijednost. Ovo je kvantitativna, e sad postoji kvalitativna vrijednost gdje se vidi da neka figura može biti puno slabija. Ono što je važno zapamtiti je da kralj nema vrijednost, jer kralja se ne može izmijeniti. Znači, ove sve ostale figure se mogu izmijeniti, ali kralja se ne može izmijeniti, zato on nema vrijednost. Iako kralju u startu, dok su figura puno figura na ploču, njega štitimo i on nema vrijednost, ali u nekoj završnici, kada mu nema toliko opasnosti, on može i tekako biti vrijedna figura, može ulaziti, nekad može čak se boriti protiv figure, znači može vrijediti praktično 3 ili 4 boda. Dobro, što se tiče, osim ovako ovdje figura zatvorena, može biti figura i zatvorena, recimo i kralj može biti zatvoren. Evo, pogledajte ovdje. Znači, ovaj sad kralj, iako je završnica, on bi sad bio recimo dobar da je vani. Ali je toliko zatvoren, ne može na ova dva polja. Jednostavno, sada bijeli ne može igrati više sa kraljem. Ne pomaže bijelom recimo žrtva, zato što recimo žrtvujući, samo si je napravio štetu jer nakon recimo sad oslobađanja, protivnik je izvukao damu. Znači, u ovom trenutku recimo, bijeli igra bez kralja. Iako ima višak figura i sad da li će u ovom trenutku znači u ovom trenutku vrijednost figura na ploči je, znači idemo bijeli 5 i dva pješaka su 7, crni 3 lovac i pješak su 1, 4, 7 protiv 3. To bi trebalo sve preko 2, bi 2 i više bi već trebalo biti razlika vrijednosti između vas i vaših protivnika, već trebalo biti dovoljno za pobjedu, ali ovdje je problem što je kralj osjećen i sad ta vrijednost dolazi u pitanje jer bijeli igra bez jedne figure. Kako bi sad bi bijeli trebao gurati, recimo da ga crni čeka, recimo, ne znam, sad sam ovako odigrao, malo recimo, sad je crni patira. Odnosno, recimo, nakon ovog poteza. Ali ne mora igrati kraljem, naravno, sad ima lovcem. I sad i dalje, iako je vrijednost puno veća za bijelog, i on ne može ovu partiju dobiti, ne može dobiti nikako prevariti svog protivnika, zato što, ovako ništa ne pomaže, samo čeka. Aha, ovdje bi mogao izvući. Znači, na ovaj potez, ovdje bi se mogao napraviti problem, recimo, sad bi morao igrati ovaj potez i uvijek na ovo doći tu. Ne može proći naprijed, ovo nije bio dobar potez koji sam mahinalno odigrao, sad pušta kralja, a to ne želi. Evo, znači ta vrijednost zavisi o položaju ostalih figura, nije uvijek, ne treba uvijek zdravo za gotovo uzimati. Znači, da se sad vratimo u šahovsku partiju, u startu, znači, dama, evo je tu, 9, lovci, 3, topovi 5, skakači 3 i pješaci vrijede po 1. Znači, u načelu kad bi mijenjate figure za figure, znači trebale bi mijenjati isto vrijednost. Znači, što bi to značilo? Evo recimo odigramo ovako, ovako. Evo recimo ovako. I sad recimo da crni uzme. Što mi često radimo kad se igramo, uzimamo bitno da uzmemo, ali sad nakon ovog uzimanja, bijeli je izgubio pješaka, to je jedna jedinica, crni je izgubio skakača, 3 jedinice. Znači, 3 je lošije, više, bolje od 1, znači bijeli je osvojio 2 jedinice, nije dobra izmjena. Znači, dobra izmjena bi mogla biti recimo ovo. Ovo je sad recimo izmjena, 3 za 3, znači lovac 3, skakač 3, u redu izmjena. Tako mogu biti i neke druge. Lovac za lovca,
3 za 3. E sad postoje nekakve kompliciranije, recimo, izmjene. Ajde, recimo ovako. E sad recimo izmijenimo ovdje. Znači, bijeli je dao lovca i skakača, 3 plus 3 je 6, a crni je dao topa i pešaka, 5 plus 1 je 6. Ali u praksi više vrijede dva lovca, iako je 6 jednako lovac i skakač, jer mogu napasti isto polje. I više polja mogu djelovati, dok top ne može napasti, on sam može napasti. I uvijek je kod napada bitno, ovdje sad znači bijeli napada dva puta, crni brani jednom, samo znamo. Znači, kod uzimanja, aha, dva puta napadam, jednom brani, dva puta je jače od jednog. Sada crni ovdje mora dovesti još jednu figuru kako bi branio svog pješaka na C7. I sad crni brani dva puta, bijeli napada dva puta, znači da je crni siguran. Evo, to je recimo nešto što je jako bitno kod uzimanja. Uvijek brojati koliko puta napadate, a koliko protivnik brani. Naravno, kasnije će vam to biti sve automatski. Vrijednost figura je itekako bitna. Vidjet ćemo, to je sad kvantitativna vrijednost gdje se samo brojčano gleda, kasnije ćemo gledati položaj figura, značaj, pa nekad 2 plus 2 nije, odnosno 2 je manje od 2 ili 6 je slabije od 5 i tako nešto. Potom, potom, to ćemo vidjeti, ovo vam je za početak dosta. Vježbajte ovu vrijednost figura, pokušajte se izmjenama ne izgubiti vrijednost, odnosno da vam protivnik ne osvoji materijal, odnosno da vi niste ti koji ste izgubili materijal. Jako sam zadovoljan vašim odzivom za sada. Evo, veselim se kanalu. Kao što sam rekao, u budućnosti ćemo mi nekakve goste, možda ćete postavljati pitanja, tako da evo, ovo je mjesto na kojem ćete saznati sve o šahu. Gledajte dalje, pozdrav!